možda bebe, donosi nam roda. Stani da ti kažem, stani da ti kažem, i da astronaut sad po suncu hoda. Stani da ti kažem, ali stani da ti kažem, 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 stani da ti kažem. Čokolade puno, jesti je divota. Stani da ti kažem, stani da ti kažem, i da mačka ima svih 9 života. Stani da ti kažem, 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 stani da ti kažem. Stani da ti kažem. Šta radite vas dvojica? Nešto pričamo. Ma šta radite? Pa pričamo nešto. Ajde mi recite. Hoćemo joj kazati. Pa pričamo, pričam ja Medi našem onom crtanom Ferdinand, znaš? Ne. Ne znaš taj crtani? Kako to ne znaš? Pa to je crtani priča o jednom biku, znaš. On je voleo da sjede ispod jednog drveta i da miriše cvijeće. A bio je veliki, veliki, ovako skroz puno veliki, znaš. I onda kad su oni vidjeli, i jednom ga ubala pčela, znaš. I onda je on ovako trčao, bio besan, trčao i onda su ga vidjeli i odveli ga na koridu, znaš. Znaš šta je korida? Ne. Pa tamo se bikovi... Pa ti stvarno ništa ne znaš. Hoćeš da pogledaš malo o tom crtanom jedan video, a onda poslije ćemo da se dogovorim, dođeš kod mene, ja napravim kokice i mi onda gledamo taj crtani zajedno. To je odlična ideja. Ajde, prvo gledamo malo, pa ćemo poslije puno. Može. Ajde. Stani da ti kažem. Priča o Ferdinandu, o velikom biku sa još većim srcem, koji bi radije mirisao cvijeće nego ulazi u borbu sa matadorima ili drugim bikovima. Nakon što su ga ljudi pogrešno doživjeli kao jednu razuzdanu zvijer, Ferdinanda zarobljavaju i odvode od kuće. Odlučan da se vrati u porodicu, on okuplja tim krajnih suprotnosti i kreće na nevjerovatnu avanturu. Priča o Ferdinandu dokazuje da ne smijemo imati predrasude i suditi ni u jednoj osobi ili životinji samo po izgledu. Ljubitelji crtanih filmova, obavezno pogledajte animirani film o ovom dobroćudnom biku i njegovim prijateljima koji ima srećan kraj. Stani da ti kažem! Joj, pa ome korida posjeća kao na olimpijske igre za životinje. Jeste, baš tako nekako. Samo imaju jednu disciplinu. Da, pa sjetila sam se. Tata mi je pričao kako je on gledao jednu olimpijadu koja se održavala u Sarajevu 1984. godine. Jeste. To je bio veliki događaj za sve, znaš. To je bila ova zimska olimpijada. Održavala se i na Jahorini, i na Vlašiću, znaš. A bio neki, maskota je bila jedan Vučko, znaš. Joj, znam. Da, i on je i dalje ostao jedan od najsmešnijih i slađih maskota u istoriji olimpijskih igara. Ali ti znaš da postoje dvije vrste olimpijskih igara. Kako? Pa postoje letnje i zimske. Znaš, zimske su ove kad je snijeg, a ljetne su ove sve druge, znaš. Ja sam isto planirao da idem, da se takmičim na olimpijadi u metenju poda. Joj. A ti bi odmah izgubio? Pa kako bi izgubio metenju poda kad bi se samo ja prijavio? Da, znaš da na olimpijadi ima mnogo sportova. Da, skoro svi sportovi su na olimpijadi. Stvarno? A olimpijada je, drugari, najstarije takmičenje. Pa još od stare Grčke su ljudi bili, olimpijske igre su se organizovale. Stvarno? Da. Pa onda su svake 4 godine su olimpijske igre, znaš. I onda, i sada, ove moderne su tek tamo, recimo, 1896. Znaš, viš kako sam ja Srećko sveznalica i sve znam. A znaš šta je meni super kod olimpijade? Šta? Meni je, čekaj prvo da te pitam, kojim bi se ti sportom voljela da ideš da se takmičiš na olimpijskim igrama? Pa ne znam. Što ne znaš? Pa idi smisli jedan. Ajde smisli, šta se tu prenemažeš? A možda košarka. U košarci? Ja, to je baš lijep sport, ja volim košarku. Ja kažem, mislim, to takmičenje u metenju poda ne postoji, ali ja kad bi to izmislio i prijavio se, on svojio bi zlatnu medalju. Pa kad bi bio jedini. Pa bio bi jedini. Ti možeš da se prijaviš i da budeš druga, da osvojiš srebro. Ne, ja bi osvojila zlato. Ne, nego bi ja osvojio zlato. Ja bi osvojila. Ja bi osvojio zlato. Pa koliko si ti puta mela kuću? Pa dobro, nisam baš puno. E, pa ja sam 100.000 puta i onda bi ja sigurno pobjedio zašto sam više vežbao. Ali ćeš da vidimo jedan prilog olimpijskim igrama? Može. Ajmo! Stani da ti kažem! Olimpijske igre su veličanstveno višesportsko takmičenje koje se održava svake 4 godine. Isprva održavane samo u staroj Grčkoj. Olimpijske igre su oživljene krajem 19. vijeka djelovanjem francuskog humanista i zanešenjaka barona Pierre de Coubertina. Na njegov prijedlog je u Parizu 23. juna 1894. godine osnovan Međunarodni olimpijski odbor. Prve olimpijske igre modernog doba održane su 1896. godine u Atini i otad se održavaju svake 4 godine. To su bile ljetne olimpijske igre. Pošto se ubrzo ukazala potreba za jednako kvalitetnim takmičenjima u zimskim sportovima, uskoro su održane i prve zimske olimpijske igre u Šamoniju 1924. Olimpijske igre su takmičenje između sportista u pojedinačnim i ekipnim disciplinama. U ekipnim disciplinama svaka država učesnica igara smije poslati samo jednu ekipu. Olimpijske igre okupljaju sportiste koji su imenovali njihovi nacionalni olimpijski odbori, a čije je prijave prihvatio Međunarodni olimpijski odbor. Olimpijski pokret koristi mnoga znamenja i simbole. Najpoznatiji simbol su olimpijski krugovi. Ovih 5 međusobno povezanih krugova predstavlja jedinstvo 5 naseljenih kontinenata: Afrika, Amerika, Australija, Azija i Evropa. A boje tih krugova, plava, žuta, crna, zelena i crvena, izabrane su zato što svaka država svijeta ima na svojoj nacionalnoj zastavi bar jednu od tih boja. Olimpijski krugovi se nalaze i na olimpijskoj zastavi, koja se podiže, vijori i spušta prilikom otvaranja, trajanja, odnosno zatvaranja olimpijskih igara. Najvažnije na olimpijskim igrama nije pobijediti, nego učestvovati, kao što ni u životu nije najvažnija pobjeda, nego borba. Stani da ti kažem! Ja, Tamarice, ove olimpijske igrice su baš super. Morat ćemo se prijaviti za nešto. Pa naravno. Da, a znaš šta mi je isto još super oko tih olimpijskih igara? Šta? Onaj plamen, ona vatra. Da, znaš kako, oni upale tu vatru svaki put pred olimpijske igre tamo u Olimpiji, na Peloponezu, to vam je drugari u Grčkoj. I onda ta vatra, taj olimpijski plamen obiđe cijelu planetu, zemlju i vrati se prije olimpijskih igara. Stvarno? Da, jesi to znala? Ne. Jao, eto mi. A stani da ti kažem, može da kaže da su vatra i voda dobre sluge, ali i zli gospodari. Pa kako to misliš? Pa evo, na primjer, kad hoćemo da se ogrijemo, vatra nam tada dobro služi. Da. Ali kad nastane požar, onda tada vatra uništava naše živote i našu imovinu. Jeste, u pravu si, da. A isto tako i sa vodom. Na primjer, kad trebamo da se operemo, pa da je pijemo, pa da navodnjavamo zemljište, tada nam dobro služi. Jeste. Da, ali kad nastanu poplave, onda nam uništava našu imovinu. Jeste, te poplavice su baš katastrofe. U stvari, to nisu poplavice, to su poplavetine. Ja se sjećam one zadnje poplavetine kad je puno ljudi bilo u velikim problemima i mukama zbog vode. Da, skroz si u pravu, da. Ti si u stvari jedan mali genijalac. A genijalac, da te pitam nešto? Pitaj. Ajde da mi kažeš, šta je teže? Kila gvožđa ili kila slame? Pa kakve veze ima? Kilogram je kilogram, nije važno čega. To si znala, to ti je neko kazao, priznaj. Ajde, može li još jedna? Može. Ajde, kaži mi, znam, kaži mi, puna škola đaka, ni otkuda vrata. Jel znaš to? Ne znam. Drugari, vi, jel znate, a? To ti je lubenica. Joj, kako sam to mogla da zaboravim. Pa da, to ti je lubenica i unutra, pošto kad nije otvorena, unutra one košpice nema izgled da izađu. A lubenica, ja volim da je... Stani da ti kažem. Aj, dobro, kaži. Juče sam jahala konja. A kad? Stvarno? Da. Pa gdje? Kako? Pa... Kako je bilo? Super. Joj, drugari, što bi ja voleo da jašem konja. Pa pričaj nam, šta? Pa, jel ti znaš nešto o konjima? Pa znam svašta ja o konjima, pa jesam ja sveznalica ili nisam. Znaš kako, konji su, oni su jako fine životinje. Na planetu Zemlji su puno miliona godina i žive nekih 20 godina. A kažu da je najduži konj živio još nek 60 godina. Znam. I nekada davno nije bilo konja, nije bilo bajke i junaka bez svog konja, znaš. Jeste, na primjer, ima puno poznati konja. Pa, jel ti znaš ko je, recimo, kentaur? Ne. Jel ti ne znaš šta je kentaur? Ne. Pa to ti u mitologiji, to ti je polu čovjek, polu konj. To ti je ovako čiko, ovako ko ja, i odavde gore je čovjek, a dole ima konjsko tijelo, znaš, ima 4 noge i repi, ovako maše. A znaš ti ko je zlatorog? Misliš zlatorog ili jednorog? Da. Znam, ali ispričaj ti našim drugarima. Pa to je konj koji ima zlatni rog na sredini čela. Jeste, drugari ovdje ima veliki rog. Da, i on je, i legenda kaže, da je on pomoću svog roga mogao da izliječi bolesne i da oživi umrle. Jeste, bio je magičan. Da, a u jednoj priči se govori kada je on stavio svoj rog u prljavu i zagađenu rijeku. Ta rijeka je postala skroz čista i ta voda se čak mogla i piti. Jeste, drugari, ja kad sam bio mali uvek sam maštu da mi neko pokloni jednorog, ali niko mi nikad nije poklonio jednorog. Tako da ako neko ima jednorog kod kuće, nek meni pokloni. A jesi ti čula priču, recimo priču o trojanskom konju? Ne. Ali to ti nije bio pravi živi konj. Postoji jedna priča o Trojanskom ratu. Znaš, to je bio jedan veliki rat davno, davno i vodio se zbog lepe Jelene. Znaš, zato što se ona zaljubila jednog lepog mladića, a imala je već kralja, svog muža i onda je ona pobjegla sa mladićem, tim princom i onda su se oni borili, ali je poenta i onda kako su Grci pobjedili Trojance, tako što su im napravili velikog drvenog konja, ali ne ovako veliko, nego baš puno velikog ovako i onda su se Grci sakrili unutra i onda su, kad su ovi Trojanci unijeli konja u grad, Grci su izašli i tako su pobjedili u tom ratu. Da. To je super priča. Pa jeste. Samo ako je nisi izmislio. Pa nisam je izmislio ja, drugari, tu je priču izmislio Homer u svojoj Ilijadi. Pa da. Cijela ta knjiga je o Trojanskom ratu u stvari. Da. A jesi ti čuo za konja Pegaza? Jesam. Ja ćeš ti da kažeš našim drugarima kakav je to konj? Pa znam, to je jedan krilati konj koji se dosta često spominje u bajkama i pričama. Jeste, ima ga i kod nas i kod Grka. A znaš li neke konje kod nas u narodnim pjesmama? Pa ne znam baš, a sjećam se, znam konja za Marka Kraljevića. Šarca? Da. Da, oni dvojica su bili veliki drugari i Marko kad pije vino, pola pije, pola Šarcu daje. Sad zamišljam konja kako pije vino. A stani da ti kažem, juče sam naučila jednu predivnu pjesmu. Napisao je Mika Antić, zove se Krila. A o krilima, to ti zbog Pegaza, jel da? Da. Ajde čujemo malo. Ako hoćeš da odletiš, sklopi oči i sve jače vjeruj. Vjeruj kao nikad u sve ono što je čudno. Nemoj da mi smiješno mašeš, kao glupe vetrenjače. Svakom vjetru, svakoj ptici. Bezopleto, uzaludno. Joj, ti znaš i dalje, vjerovatno. Znam i dalje, ali to je baš duga pjesma. Pa jeste, nećemo sad našim drugarima, nek naši drugari nađu pjesmu Krilo od Mike Antića i nek sami pročitaju. A možete i da naučite napamet kao naša Tamarica. Baš smo lijepo pričali o konjima. Ja bi da pogledam i nešto o konjima, hoćeš da gledamo? Ajmo, drugari, gledamo konje. Stani da ti kažem. Konj je veliki kratkodlaki sisar, dugi grive i repa, pripitomljen od davnina. Koristi se za jahanje ili prenos tereta. Odavno su bili jedna od najvažnijih domaćih životinja, koja se uzgaja u vrlo velikom broju raznih pasmina, a živi širom svijeta. Za ženku konja koristi se naziv kobila, a za mladunče ždrijebe. Konji imaju različitu boju kože i dlake. Najčešće su crna, riđa, kestenjasta, crvenkasto smeđa, bež i bijela. Sa bojom su povezani nazivi vranac, bijelac, šarac, riđan, sivac. Takozvani smeđi konji u stvari su približno crni sa svjetlim područjem oko njuške, očiju i na nogama. Riđa uključuje nekoliko nijansi smeđe, što znači crvenu, žutu smeđu i crvenkasto žutu. Konji su po prirodi brzi trkači koji se u krdima okupljaju na otvorenim prostorima. Imaju veliki kapacitet pluća i duge noge. Osnovni kostur sisara prilagođen je trku koji neprekidno stoje na vrhovima prstiju. Kad je konj u galopu ima trenutaka kada mu ni jedna od 4 noge ne dodiruje tlo. Po načinu ishrane su biljojedi. Konji mogu spavati i u ležećem i u stojećem položaju, međutim u ležećem položaju mogu provesti svega 40 minuta dnevno. Spavaju 2 do 3 sata, više ljeti nego zimi. Domaći konj u prosjeku živi oko 25 godina, ali stari Billy, koji je svijetom kaskao u 19. vijeku, doživio je duboku starost od 62 godine. U prosjeku konji galopiraju brzinom od 44 km/h. Kopita su nalik ljudskim noktima, neprestano rastu i treba ih redovno održavati i podrezivati. Konji imaju oči veće od bilo kojeg drugog kopnenog sisara. Noću konj vidi mnogo bolje nego čovjek. Konj nam ne može reći kako se osjeća, ali može to pokazati izrazom lica, položajem ušiju, širenjem nozdrva, pogledom. Konj može popiti oko 38 litara vode dnevno. Najviši i najteži konj u istoriji zvao se Samson. Bio je viši od 2 metra i težio je više od 1,5 tonu. Sveukupno za konja se može reći da je jako pametna, vrijedna i plemenita životinja. Stani da ti kažem! Ja, Tamarice, ovi konji su mnogo lijepi. A kako bi konja ti voljela da imaš? Crnog. Crnog? Što crnog? Pa zato što ja bi voljela da se on mnogo presijava na suncu. Ajoj, Tamarice. Sad kad kažeš crn, ja sam zaboravio da moram da zovem odžačara. Meni se začepio odžak. Pa to je zato što nisi pustio da namraz da ti da poklon. Pa jesam, pustio sam ga, vidio sam ga tu, ali nije mi ulazio kroz dimnjak i nisam očistio odžak. Joj. Joj, šta ću sad? Morat ćemo naći ovu odžačarsku radnju. Hoćeš ići sa mnom? Hoću. Da, idemo, moramo da nađemo odžačara, meni da dimnjak ovaj popravi. A znaš ti išta o tim odžačarima? Pa ne baš. Jel ti znaš da kažu da kad vidiš odžačara da to donosi sreću? Stvarno? Da, i kažu da bi kad on ne gleda da bi jako srećena da mu ukradeš jednu dlaku iz njegove četke. Joj, pa opet ta neka suje, vjeram. Pa jeste, da. A stani da ti kažem, znaš što sam juče pročitala? Šta? Da kad vidimo pticu svraku, da treba da joj se obratimo s poštovanjem. Naprimjer ovako, dobar dan gospođe svrako, kako vam je danas gospodin muž? I ona kaže, ja baš ne znam da li to postoji kod nas, ali znam da u nekim krajima to ljudi stvarno poštuju. Misliš da pričaju sa svrakom? Da. Pa kako ona kaže, a da ti kažem nešto o odžačarima. Znaš kako je sad teško naći odžačara? Stvarno? Da, zato što to su zanati koji izumiru. Naprimjer, odžačar, naprimjer, kovač ili recimo sajdžija. Pa ti ne možeš da nađeš pravog sađu da ti popravi satić. A stani da ti kažem. Hoćeš da ti izvičem jedan štos? Da. Moj deda je odveo sat na popravku kod Sajđije. Da? I Sajđija mu je stavio jedan mali dio i dobro ga naplatio. Aha, dobro, i? Moj deda je rekao, tako mali dio, a tako skup. A Sajđija je njemu rekao, ali ja znam gdje taj dio ide, a ti ne znaš. Ruke se plaćaju, a ne dijelovi. I znanje se plaća. U to si skroz u pravu. Da. To isto kad si bolestan, ne možeš ti sam da se ozdraviš nego ideš kod ljekara. Razumiješ? A šta misliš da pogledamo možda neki prilog o tim nekim zanatima? Pa može. Ajmo. Stani da ti kažem. Riječ zanat je arapskog porijekla koja je u naš jezik preuzeta od turske riječi sanat u značenju majstorija, vještina ili znanje. Važna privredna grana starih urbanih naselja ili dopunsko privređivanje u seoskim zajednicama. Vrijeme i iskustvo dali su čovjeku vještinu da što oči vide, ruke rade, ali i sposobnost da se stvori ono što nikad niko nije stvorio do tada. Pod zanatom se podrazumijevaju prvenstveno vještina ručnog rada kao i profesija koja tu vještinu koristi i upražnjava. Zanatlija, uz kreativnost i stvaralačku sklonost, izrađuje jedinstvene, unikatne proizvode koristeći tradicionalna znanja i tehnologije uz upotrebu prirodnih materijala – drvo, koža, metal, tekstil, glina, kamen. Zanatski proizvodi su praktični predmeti i oruđa koje se koriste u svakodnevnom životu, ali i predmeti koji imaju društvene, umjetničke i simboličke svrhe, kao što su muzički instrumenti, ikonopisi, unikatne rukotvorine iz domaće radinosti, suveniri. Stani da ti kažem! Jao, sad kad gledam ovo zanatima, znaš šta bi ja volio da budem? Šta? Zidar. Što zidar? I onda da svim ljudima koji nemaju kuću ja dođem i napravim kuću za džabe. To je baš lijepo od tebe. A ti možeš da budeš pekar i onda kogod je gladan ti da ga nahraniš. Pa naravno. Ja, to bi bilo baš super. Ali mi nemamo više vremena. Joj, ja isto mislim da nemamo. I šta ćemo sad? Ja sam mislila da odemo na limunadu, da uzmemo što više C vitamina i da se malo odmorimo. Može, vodim te na limunadu čim završimo emisijicu. Može. A drugari, vi sad trk napolje, na igranje i onda kad vam se smrznu nosići, onda kući na čajiće. I slobodno nam šaljite još ove vaše crteže, radove, pohvale, kritike. Možete nam na Instagramčić, možete nam na YouTube da nas zapratite i gledate i to sve. I možete da nam šaljete na isto na našu adresu. Eto, je li to to? Jeste. Ćao! Ćao!